Gost vijesti je Hrvoje Klasić, povjesničar i profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Gospodine Klasiću, dobar dan, dobrodošli. I evo za početak, dakle, Vukovar. Prema procjeni gradskih vlasti, 150.000 ljudi okupilo se danas u Vukovaru. Je li na taj način narod poslao poruku političarima, ono što je Branko Borković rekao danas u Vukovaru, vrijeme da zašutite na ovaj dan? Pa da, mislim da u stvari zadnjih evo koliko godina od reintegracije, od 98. godine, koliko se obilježavaju, u stvari uvijek imamo taj raskorak između onoga što se događa i što bi se trebalo događati i onoga što najčešće političari ili politikanti, da bolje se izrazim, nastoje od toga stvoriti. I ove godine je bilo pokušaja da se nešto napravi u tom smjeru, prije svega zbog izbora koji se bliže, ali evo, hvala Bogu, nije se u tom uspjelo. Baš sam to htio pitati, dakle, da li je to, znači, predizborna kampanja koja praktički i počela, jer se očekuje da će izbori biti negdje možda proljeće ili rano proljeće sljedeće godine, je li to uzrok, dakle, tog umjetnog pokušaja podizanja napetosti? Prije svega, napetosti postoje. Mislim, ovdje se sad pokušava stalno govoriti o tome kako je jedna kolona, međutim, tokom ostalih 364 dana u godini, Vukovar nije jedna kolona. Dakle, Vukovar je doista podijeljen grad u kojem su odvojeni kafići za Hrvate i Srbe, u kojem su odvojene škole, vrtići za Hrvate i Srbe, tako da je licemjerno govoriti sada o, ne znam, dvije ili tri ili pet kolona i o jedinstvu kada taj grad u stvari ne živi jedinstveno. Što se tiče ovoga, da li je to bilo predizborno ili politički ili kako god, ja smatram da je. Gospodin Ivan Penava je na čelu jedne stranke koja u principu nema neki program i koja stalno jaši na tom, da tako kažem, stvarima iz prošlosti i u tome, čini mi se, pokušava uzeti onaj dio biračkog tijela HDZ-a koji se razočarao u preliberalnog centralno orijentiranog Andreja Plenkovića. Dakle, ja mislim da je to razočarano biračko tijelo HDZ-a, ono desno. Nije da u HDZ-u nisu ostali vrlo desni birači, ali oni su se ponašaju uvijek kako i trebaju se ponašati. Dakle, onako kako vođa kaže, oni će tako postupiti dok je to utilitarno i pragmatično. Ali ima onaj dio koji je vrlo desno i koji je slavio kada je tu bio Tomislav Karamarko ili dok je bio Tuđman, Šušak i tako dalje, koji su sada na strani Ivana Penave, ali nakon izbora kada dođe, a siguran sam da će doći, do koalicije Domovinskog pokreta i HDZ-a, Domovinski pokret će u principu nestati postojati. Da, spomenuli ste, dakle, Ivan Penava je 2014. kada je izabran za gradonačelnika rekao, nastojat ću da Vukovar bude grad za sve građane i da ga Vukovarci više nikada ne moraju napuštati. Kada govorimo o Vukovaru, dakle, sada 32 godine nakon velike te tragedije, kako ga vidite danas? Pa, znate kako, baš sam, neki dan sam bio u Bosni i Hercegovini u Stocu i onda komentiram sa tamošnjim ljudima i situaciju u Mostaru i Vukovaru. Čini mi se da u stvari dolazi jedno još gore razdoblje za ta mjesta koja su inače podijeljena, jer nekako generacije koje su sudjelovale u ratu, dakle to je moja generacija i nešto starije generacije, nekako im je već stvarno dosta svega i s druge strane prisjećaju se i tog Vukovara i Mostara i Stoca od prije 30 godina. Međutim, problem su mlade generacije. Kažu mi, ne znam, da u Vukovaru sada više nije samo problem što imate podijeljene škole, odnosno dakle, smjene podijeljene, nego čak policija dolazi kada je smjena da ne bi došlo do fizičkog kontakta između hrvatskih i srpskih učenika. Kao što mi kažu da se u Mostaru na starom... Ali, samo da vam kažem, zanimljiv podatak je, Ljilja Vokić, tadašnja ministrica prosvjete, je zbog te činjenice podnijela ostavku. Dakle, zbog toga što ona nije pristala da se 97. tijekom mirne reintegracije Podunavlja budu te odvojene škole. Ona nije htjela pristati na to. To je bio tada uvjet, dakle, Srba, dakle, kako da srpske manjine u Hrvatskoj, dakle, kroz taj proces, da budu te odvojene škole. Ne, ja mislim da je to, po meni to isto pogrešno. Dakle, mislim, to je nevjerojatno, dakle, da mladi ljudi idu u odvojene škole ili u odvojene kafiće i tako dalje. A mislim, znate, onda šta se onda dogodi? Onda kad žele iseliti, kad krenu u Minhen, onda tamo idu u iste škole, idu u iste kafiće, idu u iste restorane, ne tamo. Već kad sjednu u autobus za Minhen, već tamo postanu najbolji prijatelji ili jarani, ako idu iz Bosne i tako dalje. To je ono što je nevjerojatno, dakle, da ta jedna okolina, dakle, tamo gdje se to dolazi, jer mislim, stvari su već u Zagrebu bitno drugačije, stvari su već 50 km od Vukovara, već i u Osijeku su bitno drugačije. Ali, dakle, očito u tim nekim mjestima čini mi se da često se parazitira na tim podjelama i da postoje političari koji nemaju šta drugo za ponuditi, osim tih podjela, a očito da ima i još uvijek dovoljno birača kojima je to dovoljan argument da bi za nekoga glasali ili da bi nekoga optuživali za nešto.
danas se obilježava Vukovar, obilježava se i Škabrnja. Takvih mjesta stradanja na području regije je jako puno kada govorimo o 90-ima. Spomenut ću dakle, da je obilježavanju danas u Vukovaru nazočio i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović, koji je kazao da je Vukovar velika opomena za međunarodnu zajednicu i da se pokazuje što se dogodi kada se zlo ne sasjeće u korijenu. Kaže, ono što je počelo u Vukovaru, svoj vrhunac je doživjelo u Srebrenici. I sada kada govorimo o zločinu i kazni, možemo govoriti, ali možemo li govoriti o pokajanju? Ima li istinskog pokajanja tih ljudi koji su počinili te zločine? Ma, mislim, ne možemo mi očekivati pokajanje, mislim, možemo očekivati pokajanje od ljudi koji su počinili zločine. Ali da li bi to bilo realno? Ali mislim da je to nepotrebno. Znate, tih ljudi u stvari, što ću vam reći što mislim? Ja uopće ne očekujem da Ratko Mladić, Radovan Karadžić, Slobodan Milošević, Šljivančanin, Glavaš ili ne znam ko drugi ili Dario Kordić, da se oni nekome pokaju. Ja bih htio da društvo postane drugačije. Dakle, tih ljudi je relativno malo u odnosu na cijelo društvo. Dakle, znate, kada je došao posebni savjetnik Vučića prije par godina, Vukovar i kleknuo je, želivši imitirati ono što je Willy Brandt napravio u Varšavi. Ja sam rekao, ali znate, Willy Brandt je napravio ono što je cijelo njemačko društvo mislilo, a vi radite ono što većina srpskog društva ne misli. I dakle, nije poanta u tome hoćete li se vi pokajati i reći meni je žao zbog toga. Poanta je u tome da, dakle, društvo u Srbiji, u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, na svim stranama, da se jednostavno suoči sa mračnim stranama svoje prošlosti. Da ne gleda samo, što bi se reklo, u tuđe dvorište i traži samo zločince kod drugih naroda i žrtve samo u vlastitom narodu, nego da se u stvari počne raditi na tome u školama, u javnom prostoru. Dakle, ovako ništa ne postižemo. Ali neće se to početi događati u školama ili onom prostoru ako politika ne potakne to. A dakle, politika jednostavno nema... Ono što se dogodilo u Njemačkoj. Znate, u Njemačkoj nisu 45. godine svi nacisti kažnjeni, nisu svi završeni u zatvoru. Manjina je završila. Ali se kroz obrazovanje krenulo stvarati nove generacije koje su bile u stanju, 15 godina kasnije, su bile u stanju pitati svoje roditelje, dobro, gdje ste vi svi bili od 33. do 45. Ste baš svi bili protiv Hitlera? E vidite, mi te generacije nismo stvorili mlade ljude koji će pitati svoje roditelje gdje su bili za vrijeme Srebrenice, za vrijeme Vukovara, za vrijeme Oluje, tako dalje, koji će postavljati neugodna pitanja. Mi smo dobili mlade generacije koje danas na Starom mostu u Mostaru stoje jedna s druge i viću jedni drugima ustaše, drugi balije, imamo ove koji se sukobljavaju u Vukovaru i tako dalje. To je veliki poraz i nikakvog pokajanja od zločinaca to neće ispraviti. Da, ali neko će vam sada reći da pokušavate izjednačiti dakle, žrtve i agresore. Ne, apsolutno nikad. Mislim, ja sam sudionik... Jer kao svi se moraju pokajati, znači niko nije kriv, niko nije teratio, oni su se sami od sebe dogodili. To uopće ne znači to. Mislim, ja sam 91. godine bio dobrovoljac u ratu i dakle, sudjelovao sam i nisam išao braniti nikoga od Nikaragve, niti od Finske, nego se zna dakle, da smo iz Srbije napadnuti i od srpskog stanovništva koje se u Hrvatskoj pobunilo protiv demokratskih vlasti, koje danas bi dalo sve da dobije istu tu domovnicu, istu tu putovnicu sa hrvatskim grbom itd. Dakle, ja tu nemam nikakvih problema. Ali 30 i više godina je prošlo od toga i ne možemo, dakle naravno da ćemo tražiti da se osude svi zločini, ali ne možemo tražiti da se zločini, da se zločinci osuđuju samo s druge strane, a da mi pritom ne radimo ništa u nekim drugim slučajevima u kojima smo mi mogli pokazati. I ovo što kažete, možda je to, što bi rekao Bečirović, poruka Europskoj uniji ili Ujedinjenim narodima ili međunarodnoj zajednici. Pa mislim da smo i mi mogli poslati poruku. Evo vidite kako mi kažnjavamo ljude koji pale kuće, koji ubijaju civile itd. Možda bi to bila poruka da onda i drugi na taj način naprave. Ali to nema nikakve veze sa izjednačavanjem. Dakle, ja doista nemam nikakvih dilema što se događalo i da je Slobodan Milošević čovjek koji je pokrenuo ratove na ovim prostorima, dakle u Sloveniji, one kratkotrajne, onda u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i da se nisu, dakle, da nisu Hrvati iz Hrvatske bili u Nišu i u Kragujevcu i bombardirali te gradove, ali da bog me Srbi iz Kragujevca i Niša jesu bili pred Siskom i pred Karlovcom, ja sam nemao nikakvih problema. Ali prošlo je 30 godina. I ako ćemo samo, dakle, evo kao što ovdje neće Pupovac, neće ovo, dakle, ti ljudi što god da naprave, koliko god imali dobru volju, uvijek će se reći, e da, ali niste ovo ili niste ono. Dakle, ja mislim da tu trebamo napraviti jedan iskorak i da, između ostalog, zbog te djece. Gospodine Glasiću, hvala vam puno na vaše vremena za odziv. Hvala vama.